Zapad je uz Ukrajinu, a Rusija, ako ste mislili da je Putin usamljen, krivo ste mislili. Upravo sada domaćin je samita na kojemu je stiglo 36 svjetskih vođa. Mediji cijelog svijeta pišu da se Putin vratio na svjetsku pozornicu i svima demonstrirao da je Rusija sve samo neizolirana. Došli su mu lideri Kine, Indije, Irana, Egipta, Brazila. Xi Jinpinga je pozdravio s dragi prijatelju, indijski premijer Modi ga je grlio, južnoafrički predsjednik ga je hvalio kao vrijednog saveznika. Zapad posebno ljuti što je došao i glavni tajnik UN-a Antonio Guterres. Jedan od glavnih ciljeva ovog samita je smanjiti broj transakcija dolarima i umanjiti sposobnost SAD-a da prijeti sankcijama. Ovo je najveći Putinov internacionalni sastanak od početka invazije na Ukrajinu. Ruski predsjednik kaže da zajedno predstavljaju novu svjetsku većinu, a venecuelanski predsjednik Maduro da je ovo epicentar novog multipolarnog svijeta. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.